Moje pitanje je bilo namijenjeno ministru Vrdoljaku, s obzirom da njega nema onda upućujem zamjenici Tamari Obradović Mazal. Petrokemija Kutina je trgovačko društvo od posebnog državnog interesa. Državni ured za upravljanje državnom imovinom predložio je Vladi odluku kojom se, kako kaže predstavnik ureda, reže broj tvrtki od državnog interesa. Jedna od srezanih tvrtki je Petrokemija Kutina. Svjesni ste da pokretanje postupka privatizacije bi bilo kršenje zakona o upravljanju državnom imovinom, s obzirom da taj zakon predviđa donošenje strategije o upravljanju državnom imovinom koju donosi ovaj Sabor na prijedlog Vlade. Ukoliko krenete s tim, uzimate si kao Vlada za pravo da ste iznad zakona koji vrijede u ovoj državi, a usput budi rečeno, privatizacijom Petrokemije stvarate pretpostavke za scenarij da se u Petrokemiji obustavi proizvodnja i da Petrokemija postane u stvari pakirnica proizvoda uvezenih iz drugih država, primjerice Rusije. Zatim, dovodite u pitanje cijene umjetnih gnojiva na hrvatskom tržištu, što će biti direktan udar i na selo i na seljake. Povećat će se sigurno i broj nezaposlenih samim tim što će, ako Petrokemija postane pakirnica tuđih proizvoda, znatan broj sadašnjih zaposlenih radnika biti višak. No, a taj novac koji možete eventualno ostvariti od prodaje možete samo jednokratno iskoristiti. Hoće li se ponoviti scenarij iz Siska i prodaje Željezare Sisak, čija su postrojenja prevezena u SAD i Meksiko i tamo je na tim istim postrojenjima nastavljena proizvodnja, što sad ispada da se njima isplati, nama se ne isplati. Potez kojim se svojevremeno hvalili članovi Vlade, između ostalog i premijer, o ukidanju antidampiških... Vrijeme, poštovani zastupniče, postavite pitanje. Antidampiških carina se pokazao kao besmislenim, s obzirom da je tehnologija za proizvodnju cijevi izvezena. I onda moje pitanje glasi vezano za Petrokemiju. Zašto prodaju Petrokemije planirate kršeći zakon koji sam naveo i na koji način namjeravate kupca prisiliti da nastavi proizvodnju, odnosno da od Petrokemije ne napravi pakirnicu tuđih proizvoda? Hvala lijepa. Hvala. Odgovor na vaše pitanje, zamjenica ministra, poštovana Tamara Obradović Mazal. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, uvaženi zastupniče Novak. Hvala na vašem pitanju, međutim ja u startu moram reći da ćete vi biti nezadovoljni sa mojim odgovorom, obzirom da se radi o pitanju koje je postavljeno dosta hipotetski vezano za budućnost. Mislim da ste spomenuli ulogu kupca kojeg u ovom trenutku, čijeg identiteta zapravo evo ja osobno nisam niti svjesna. Naime, mi ne vodimo razgovore o prodaji Petrokemije, mislim da nismo upoznati niti sa potencijalnim kupcem. U ovom trenutku na stolu privatizacija, da li parcijalna, da li cjelovita, vezana za Petrokemiju, nije tema na našim stolovima. Ono o čemu ja mogu govoriti, s obzirom da ste spomenuli i cijenu energenata, ali i cijenu umjetnih gnojiva, mogu vam reći ono što se dogodilo, ono što je napravljeno i realizirano. Vrlo je teško dati jedan špekulativan pro futuro odgovor i zato napominjem, vi sa mojim odgovorom nećete biti zadovoljni, obzirom da tema privatizacije nije na našim stolovima. Ako jednom i bude, ona neće biti vođena tajnim postupkom, ona će biti, ako se dogodi, kad se dogodi, bit će javna, bit će transparentna, bit će svakako obavljena na način da se prihodovna strana ostvari, ali to nije danas i na današnji dan na vaše pitanje je vrlo teško odgovoriti. Dopustite mi da kažem par riječi o onome što se uistinu dogodilo. Primjerice, jedna pozitivna stvar za Petrokemiju, ali i za korisnike proizvoda Petrokemije, spomenuli ste cijenu umjetnih goriva, na tu cijenu će definitivno imati utjecaj ugovor kojeg je Petrokemija sklopila sa novim dobavljačem plina, gdje za 20% za 130 milijuna kubnih metara
ruši samu cijenu po tisuću metara kubnih samog plina. Složit ćete se sa mnom da smanjena cijena energenta koji je u krajnjem outputu cijene primjerice umjetnih gnojiva itekako ima efekta. Dopustite samo da naglasim koja je to razlika. 2,89 kune po metru kubnom, a za ovih srušenih 20% to je 2,29 kune po kubnom metru. Vjerujem da je to dobra priča za Petrokemiju i vjerujem da je to dobar učinak na krajnji proizvod Petrokemije kojeg ste i sami spomenuli kao što je cijena umjetnog gnojiva. Isto tako dopustite mi s obzirom na vaše pitanje ipak jedan mali segment iz samih razgovora koje smo netom i vodili sa sindikatom prisutnim u Petrokemiji. Naime, nakon niza obavljenih i konzultacija i razgovora vrlo otvorenih, vrlo konstruktivnih, dopustite da kažem kako zahvaljujući se i na izjavama i na vrlo jasnim pozicijama Vlade kroz ured, kroz moje ministarstvo koje ste spomenuli, kako, citiram, zaključujemo kako u ovom trenutku ne postoji izravna opasnost od daljnje privatizacije Petrokemije, obustavljamo svoje aktivnosti do daljnjega, izražavamo zadovoljstvo vašom reakcijom i posebno vašim javnim izjavama po pitanju daljnje privatizacije Petrokemije. Zahvaljujemo se na mogućnosti koju ste nam pružili da izravno i iskreno razmijenimo razmišljanje o budućnosti Petrokemije, potpis Stožer za obranu Petrokemije. Dakle, uz još jednom ispriku što pro futuro hipotetski ne mogu odgovoriti na pitanje, zahvaljujem na vašem pitanju i nadam se da ste barem zadovoljni sa sadržajem onoga što je de facto u međuvremenu i učinjeno. Hvala lijepa. Očitovanje poštovanog zastupnika Mladena Novak. Izvolite. Hvala lijepo. Pa ako Državni ured za upravljanje državnom imovinom nešto objavi kao svoju informaciju, kao svoj prijedlog odluke Vladi, onda ja ne mogu vjerovati da je takav muk između Vlade i Državnog ureda, ali dobro, ako vi kažete da je to tako, onda ajmo reći da je. Pitanje je, nije bilo što ćete sa određenim kupcem dogovoriti oko nastavka proizvodnje. Jer činjenica je da u Željezari Sisak se dogovorilo nešto, pa od proizvodnje nema ništa. Čisto vas pitam koji mehanizam možete upotrijebiti da buduće kupca obvežete da nastavi proizvodnju, samim tim i zadržavanje radnih mjesta. Ali ipak bih vas molio i pismeni odgovor. Hvala lijepa.